kad god izražavamo svoju vjeru, onda dušmani dršću. Izmolit ćemo ovu ispovijest vjere, koja je kratka ali snažna. Čvrsto vjerujem u Boga Oca i Sina i Duha Svetoga. Životom želim potvrditi svoj krsni savez s Bogom i tako obnoviti sveti pradjedovski zavjet vjere u Isusa Krista i vjernosti katoličkoj crkvi. Svoju odluku polažem u bezgrešno srce presvete Bogorodice. Evo izmolit ćemo jednu snažnu molitvu koju su već neki čuli, jer sam je molio i u crkvi, dijelom i ovdje, ali sad ćemo izmoliti čitavu. Drevna, snažna molitva svetog Ciprijana. Svevladaru, Gospodine Isuse Kriste, Bože naš Svedržitelju i upravitelju svega, sveti i sve proslavljeni, kralju nad kraljevima i gospodaru nad gospodarima, slava tebi. Ti koji prebivaš u vječnom svjetlu i nepristupačnoj grmljavini, tebe gledaju tisuće sila i milijarde svetih anđela i arkanđela. Sada ti se pak molim i preklinjem te, Bože naš, da ova molitva pred tobom, Bože i Gospodaru milosti i milosrđa, bude kao žrtva ugodna tebi. Svaki čovjek koji ima duha nečistoga, neka se potpuno očisti sa čitavim domom svojim. Ako je svezan vražbinom ili zlim djelima ili magijom, ili je sputan od 72 kletve zavisti i začaran i nosi u sebi 365 riječi vražbine, koje su na štetu i propast slugu Božih sa svim domom njihovim, neka se sada potpuno očisti sa čitavim domom svojim po ovom znamenju svetoga križa u Isusovo sveto ime. Gdje god se pročita, sluša ova žarka molitva pred tvojom milošću, Gospode, upućena tvome milosrđu, neka se odmah oslobodi sav narod i mjesto, kao i sluge ove Božje sa svim domovima njihovim, od svakog gnjeva i bolesti, od svake sveze vražbina, bajanja i magije, od svakog uroka i zlog jezika, pakosti, nemara, lijenosti, razuzdanosti, nerazboritosti, slabosti i beznađa, svake nepravde, zablude, zapreke, prijevare, prepreke koja dolazi od đavla. Neka budu razriješeni i izbavljeni ove sluge tvoje u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen.